Ne mogu ti kažem da sam onako malo imao trenu. Nisam preko tri godine sigurno odigrao turnir ovdje u Beogradu. Ima u se li Pa ima, da. Tako da onako, znaš, budim se ujutro i kažem, on, krećem u galeriju, uzimam stvari, koliko će tu biti ljudi, ono, to poruka mi je stiglo, e, majstore, dolazimo, gledam, onda će se rekao, ovo mi je falilo, mogu ti kažem, ali nije mi bilo svejedno znaš nekako po stoliko godina da dođeš, svi to prate tamo u inostranstvu kako igramo, ali da izađeš na teren, čuješ sa svih strana podršku, mislim, lepo je, ali je onako i blaga, pozitivna trema.